Evo o čemu se radi. Svi mi koji smo na bilo koji način, na putu spiritualnosti, samospoznaje, svjesnosti, manifestiranja, oblikovanja vlastitog sretnijeg života, osobne transformacije, postajanja najbolje verzije sebe ili kako god to hoćete zvat, zapravo tražimo jednu te istu stvar. A to je svoje pravo ja, istinsko ja, autentično ja, više ja. I sad naravno postavlja se pitanje kako otkriti to svoje pravo ja, više ja. Grubo gledano postoje dva puta. Jedan je indirektan put, metodom eliminacije gledajući prema van. Koristimo refleksiju vanjskog svijeta, odnosno okolnosti koje nam život donosi, da bi uočili gdje nas život žulja, i na taj način otkrili i uklonili vlastite nesvjesne blokade, odnosno limitirajuće definicije i uvjerenja. To je put otkrivanja pravog ja kroz odbacivanje svega što naše pravo ja nije kroz skidanje viškova. I to je indirektan put. Jer iz njega dolazimo do esence tako što uklonimo ono što u esencu ne spada. Postoji drugi put, direktan put, a u njega se ide gledajući drito unutra. Uđeš u sebe, stvoriš mali prostor tišine, spojiš se direktno na svoje pravo, autentično, istinsko, više ja i onda pogledaš šta ti doista jesi. Šta je to šta nas stvarno veseli a što je to što nas koči? Što to što nas spriječava da poduzimamo konkretne akcije u smjeru naše radosti, znati želje i veselja? Ova dva puta se ne isključuju, da pa će fantastično se nadopunjuju. I ovaj indirektan način, kroz gledanje prema van i kroz refleksiju svijeta, mi u detalji obrađujemo na našim sacanzima manifestiranja obilja, ali ovaj drugi dio gdje se ulazi unutra i kroz mali prostor tišine se direktno spaja na svoju esencu, e, to radimo na meditacijskom, transformacijskom intenzivu više ja. Znam da malo čudno zvuči da je naše više ja unutra i zapravo cijela ideja malo zvuči šašavo, kao sad ću se ja spojiti na tišinu pa ću iz toga dobiti neku mudrost, ali znate šta, umjesto da vas mi sad uvjeravamo, Evo što o našem intenzivu kažu polaznici koji su kroz njega već prošli. Prije hvala na svemu. Bilo je odlično. Bilo je fantastično. A, bilo mi je pre dobro. Super u jedne reči. Intenziv je bio fantastičan. Bilo je fantastično i nadam se da ću ostati u ovoj vibraciji. Bio je predivan, stvarno. A, ozdravila sam instant. Osjećam mnogo centriranije, smirenije. A, nekako sam Se je občutila, kot da smo bili vsi v nekom velikom balonu. Balonu ugodne, visoke vibracije. V glavnem odked je se vse to skupa počelo, energije so jako, jake, strašno, ono, osjećam to tako. svakodnevno. Strast je proradila, sve se odvija na svom ovako kako treba, otvaraju se vrata znači, na sve strane i predivno je, stvarno je fenomenalno. Poboljšali su mi se odnosi. Moj se život promijenio za 360 stupnjeva nekoliko puta. Deset godina patnje, deset godina nikako napred, sad je dan. I stvarno je bilo wow. <laughs> Preporučio bih ga svima. Ako hoćete stvarno da vam bude luda i zabavna vožnja, od sad pa nadalje u životu, ono, ga, stvarno je super. <laughs> I ono, sve je stvarno najlepše i baš sam ono, srećna što sam deo ove bila kreacija. Ono, ono... Pa evo, ako vam ovo ima ikakvog smisla, iako je potpuno nelogično, jer ono što smo zapravo rekli je da su svi odgovori za kojima možda tragate već godinama, već u vama, samo niste znali do njih doći, što je potpuno točno, Pridružite nam se na meditacijskom transformacijskom intenzivu Više ja. Sve dodatne informacije, terminski plan, obraza za prijavu imate na ovom linku ovdje i vidimo se.